pozdrav ljudi, danas radimo, ne znam kako da to nazovem, ali samo ću vam reći, top 5 na kanala na koje molim da se subate, to su moji prijatelji, tako da krećemo. Opa, pa, pa, pa. Dobro. Opa, pa, pa, pa. I da, krećemo sa, oprostite zbog ovoga, danas, znači to, i idemo, opa, mora ovako, i mora se ovako malo, e tak, ne, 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 vidite, ovako mora stajati, neće mi se ništa i tako mora. Da, i reću vam to pet kanala, što sam već rekao, i idemo. Ovako, prvi kanal na koji da se subate je Pets Plays Games. Imate ga u komentarima mojim kad se dopiše. Sam se stalno zajebava. Da, idemo na sljedeći kanal. Sljedeći kanal je kanal Sime. Ili ti Šime koji ne, nema uopće. Imate ga isto u mojim komentarima. Mislim da ga imate u onom zaliha pirotehnike. Imate ga tamo, 100%. I zove se Sime, ima sliku Gremlina i idemo na sljedeći. Sljedeći kanal je kanal od mog prijatelja, isto koji smak. Ante Karšić, na njega se subate, zato je, eto onako, subajte se na taj kanal. I idemo u sljedeći video, idemo u, na sljedeći kanal, to su to tri kanala, idemo na sljedeći. Sljedeći kanal je Piroman. Piroman ili Piroman, kako vam je, odvolje vam. Na njega se subajte, snima eksperimente i pirotehniku, tako da imate ga kod mene u komentarima. A mi idemo na posljednji kanal. A sljedeći kanal je kanal, ne znam, ja sad ću reći. Oprosti za zvuk. To mi je moj tata bio. Mi idemo na sljedeći. Sljedeći nije moj prijatelj, ali želim da se subscribite. To je PewDiePie. Da. PewDiePie. I to bi bilo sve od ovog videa, nadam se da vam svidjelo, ako vam svidjelo bacite like, share, subscribe, mislim u sljedećem videu, a do sljedećeg videa veliki pozdrav!